Lijep pozdrav poštovani gledatelji u vijestima televizije Dalmacije. Koronavirusom je zaraženo novih 375 osoba, a 10 ih je umrlo u Hrvatskoj u posljednje 24 sata, izvijestio je Nacionalni stožer civilne zaštite. U državi je trenutno aktivno 2968 slučajeva zaraze, 968 COVID-pozitivnih pacijenata je na bolničkom liječenju, od toga 95 na respiratoru. Prema izvješću Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije, od ukupno 557 obrađenih testova, danas je 19 novo oboljelih osoba s područja županije pozitivno na COVID-infekciju. Ukupno 804 osobe nalaze se u samoizolaciji, a na bolničkom liječenju je 34 COVID-pozitivnih pacijenata u KBC-u Split, dok se 9 od njih nalazi na respiratoru. Predsjednik Hrvatske demokratske zajednice i predsjednik Hrvatske vlade Andrej Plenković svojim posjetom Splitsko-dalmatinskoj županiji podržao je HDZ-ove kandidate koji su u drugom krugu lokalnih izbora. Nakon obilaska Makarske i Imotskog, premijer Plenković u pratnji nekoliko ministara iz Splitsko-dalmatinskog župana Blaženka Bobana obišao je Trilj, Sinj te Solin. Nakon što je posjetio Makarsku i Imotski, premijer Andrej Plenković u pratnji Splitsko-dalmatinskog župana Blaženka Bobana, ministra prometa Olega Butkovića i glavnog tajnika HDZ-a Kruna Katičića stigao je u Trilj. Dao je podršku HDZ-ovom kandidatu za triljskog gradonačelnika Ivanu Bugarinu. Došli smo u Trilj pozdraviti vas, članice i članove HDZ-a, pozdraviti hrvatske branitelje i dati potporu Ivanu Bugarinu sa jasnim i vrlo preciznim ciljem. A to je da nastavimo politiku koju je HDZ ovdje vodio protekla tri desetljeća. Ovdje u Trilju poznato je da HDZ kontinuirano i stalno uživa potporu. Ja sam uvjeren da će tako biti u nedjelju. Slična je situacija kako imamo ovdje danas i u nekim drugim gradovima u Hrvatskoj. I ja sam rekao prije neki dan u Slavoniji. Original, a to je HDZ, je uvijek 1000 puta bolji nego bilo koja blijeda kopija. Kroz naš program smo predstavili smjernice razvoja grada Trilja za naredne 4 godine. Svakako da naglasak dajemo na boljoj cestovnoj infrastrukturi koja je bitna za razvoj ovoga našega grada. Također idemo prema poticajima našim gospodarstvenicima, jer bez gospodarstva ne možemo pokrenuti ni demografiju. Javnosti se obratio aktualni župan Blaženko Boban, koji će svoj reizbor pokušati izboriti u nedjelju. Moram vam reći da u nedjelju Trilj će ostati HDZ-ov grad i HDZ-ova utvrda. Ja sam u to 100% siguran. Ja to znam. Naravno, i županija. Ja znam da mnogi sada komentiraju diljem Splitsko-dalmatinske županije, a velika je razlika, nevažno je, ljudi, u nedjelju je na dan državnosti ujutro 00:00. I zato molim vas maksimalnu ozbiljnost. Koliko za Ivana ovdje, toliko za županiju, ali i za druga središta, posebno Split, grad koji je naš centar, da preko svoje rodbine, prijatelja, kumova i znanaca također u nedjelju reagirate i da iziđu na izbore. Okupljenim građanima i simpatizerima obratio se i ratni zapovjednik 4. gardijske brigade Damir Krstičević. Ja smatram da je Hrvatska demokratska zajednica za grad Trilj puno toga napravila. Grad Trilj treba i dalje se razvijati, treba puno projekata i potpora vlade Republike Hrvatske je jako bitna i evo dajem punu potporu kandidatu Hrvatske demokratske zajednice, gospodinu Ivanu Bugarinu. Nakon Trilja premijer Plenković posjetio je i Sinj, gdje je podršku uputio HDZ-ovom kandidatu za sinjskog gradonačelnika Igoru Vidalinu. Meni je uvijek zadovoljstvo doći u Sinj, grad Alke, grad čudotvorne Gospe Sinjske, i posebno mi je zadovoljstvo podržati našeg kandidata za gradonačelnika Igora Vidalinu, mog kolegu pravnika, čovjeka koji je 2017. imao zadaću i dužnost biti povjerenik za grad Sinj, a sada ide u ove izbore da Sinj dobije zaista ozbiljnog, kvalitetnog, odlično pripremljenog gradonačelnika, čovjeka sa vizijom i programom razvoja Sinja, razvoja Cetinske krajine. I iako smo se kroz ovu izbornu kampanju susreli već nekoliko puta, drago mi je da danas s nama ovdje u Sinju, da je došao dati podršku, dakle njegov dolazak, podrška i potpora znači, a pogotovo u realizaciji i u kontekstu realizacije mog programa Zajedno za bolji Sinj, koji nudi niz rješenja, koji će poboljšati životni standard u gradu, koji će poboljšati niz projekata
koji su važni za Sinj. Krucijalni projekt su projekt sinjske aglomeracije, prometni kolaps i naravno demografske mjere koje opterećuju Sinj i naravno cijelu Dalmatinsku zagoru. Posebno me veseli što na projekte demografskih mjera županijskih su upravo Cetinjani ti koji su gotovo 50% sredstava od 12 i preko 12 milijuna kuna povukli, što znači da Cetinjani žele ostati u svom području. Na nama je da im pružimo uvjete, da im pružimo mogućnost, da upravo tako i bude. Posljednje mjesto na koje premijer Plenković tijekom mini turneje u Splitsko-dalmatinskoj županiji stigao je grad Solin. Kao što su i kazali, najmlađega grada, grada u kojem se vidi rezultat politike demografske revitalizacije Hrvatske, grada koji je ovdje u blizini Splita, koji se sjajno razvija, privlači mlade ljude i u kojem su oni pokazali sa svojim postignućima da imaju povjerenje i Solinjanki i Solinjana. Uvjeren sam da će u nedjelju Dalibor uvjerljivo pobijediti u drugom krugu, da će u Solinu, kao što je to bilo i u prvom krugu, Blaženko dobiti ogromnu potporu i da će sa novo obnavljenim demokratskim legitimitetom krenuti predano raditi za grad i za županiju. Mi ćemo im, naravno i kao vodstvo stranke, ali i kao Vlada Republike Hrvatske, pomoći u realizaciji brojnih projekata koji su zajednički pred svima nama. Šteta bi bilo da ovaj raj na zemlji ne nastavi dalje se razvijati onim koracima kako se razvijao pod okriljem i čvrstom palicom našeg Dalibora. No, ja sam siguran da u nedjelju će građani Solina to isto i potvrditi na izborima. Čitav niz projekata i programa je uloženo u proteklom mandatu. Ako kažem da smo 120 milijuna kuna uložili, gotovo trećinu proračuna u protekle 4 godine, upravo u razvoj, u predškolski odgoj, ulaganje u djecu, u mlade obitelji, mislim da sam puno rekao. U poduzetništvo, u naše studente, đake, umirovljenike, napravili smo čitav niz infrastrukturnih projekata. Ali ono što želim istaknuti, što su građani prepoznali, još više će prepoznati u drugom krugu, ta jedna neposrednost u odnosu sa sugrađanima. Građanima, sugrađanima je često puta, rekao bih uvijek, puno važnije saslušati ih, čuti toplu riječ, pa bez obzira ako se neki problem ni ne može riješiti. To ću nastaviti dalje raditi i vjerujem da naš grad cijeni mladost, cijeni mlade, neće ovaj puta izabrati eksperiment, nego jednu stabilnost, kontinuitet u razvoju, realizacije brojnih projekata koje smo započeli, a za čiju realizaciju treba iskustvo, znanje i vizija koju imam ja i koju ima moj tim, kao što smo dokazali do sada. Rekao je solinski gradonačelnik Dalibor Ninčević. HDZ-ovi čelnici otočkih mjesta i gradova Marinka Štelan, Siniša Marović, Ivan Slavić i Ivo Radica, koji su već u prvom krugu lokalnih izbora osigurali svoju poziciju, dali su podršku Vici Mihanoviću u utrci za gradonačelnika Splita. Mihanović je istaknuo kako je siguran da može osigurati stabilnu većinu u gradskom vijeću. Kao koalicijske partnere vidi stranku Pametno za Split i Dalmaciju, ali i Centar, samo bez Bojana Ivoševića. HDZ-ovi načelnici i gradonačelnici podržali su Mihanovićevu kandidaturu i naveli primjere dobre suradnje s kandidatom za splitskog gradonačelnika kao ravnateljem Lučke uprave Split. Upravo ovakva lokalna suradnja najbolji je recept za razvoj, poručili su. Jako nam je bitno da u Splitu imamo partnera kao što smo ga imali do sad, a ja iz svoje perspektive mogu kazati, evo mi na Braču radimo zajedno sa županijskom upravom za ceste i sa županijom projekt boljeg povezivanja otočnog stanovništva s kopnom, i to je jedan projekt koji se financira iz kohezijskih fondova kroz 3 faze, gdje se povezuje luka u Sumartinu sa lukom u Supetru preko ovih naselja Povlja, Pučišća, Postira i Supetar. I projekt je odobren na zahtjev ŽUC-a, na inicijativu bračkih općina iz upravo, znači, iz europskih fondova putem Ministarstva prometa. Ukupni cilj je da pokušamo tu našu dalmatinsku metropolu približiti otočnom stanovništvu, jer je to pretpostavka demografskog oporavka naših otoka. Ono što mogu reći da je Vice jedan jednostavan čovjek koji ne priča puno, nego koji zaista jednostavno i promptno rješava svoje probleme, reklo bi se konkretno. Konkretno djeluje. Vidimo svi ovdje ulaganja koje su bili u proteklih godina pod lučkom upravom Split. Ja se zaista nadam da će se ta ulaganja preslikati i na sam grad Split. Znači, grad Split je metropola Dalmacije. Znači, ona je, mi otočani gledamo, znači, kakav će biti rezultat sada u nedjelju na izborima za Dan državnosti. Nas itekako zanima da naš kandidat, naš Vice, pobjedi, jer je situacija takva da
U gradu Splitu mi obavljamo sve svoje važne životne funkcije, znači što ne možemo preskrbiti na otoku. Znači to je od specijalističkih pregleda, shoppinga, ostalih stvari koje su nam životno važne. Znači nama je bitno da imamo prometnu povezanost sa lukom Split i dalje da nas ne čekaju nekakvi čepovi u luci, izlazak iz grada. Na primjer, do Solina van iz luke Split ljeti treba 1,5 vremena. A upravo te prometne čepove kandidat HDZ-a za splitskog gradonačelnika namjerava riješiti u što kraćem roku. Naime, i do sada mu je kao ravnatelju lučke uprave u fokusu bio domaći linijski promet. Ono što je moj plan, i to sam komunicirao, kad postanem gradonačelnik Splita, ićemo odmah na izmjenu GUP-a, kojim će se predvidjeti interventni izlaz iz gradske luke. Dakle, to nije onaj tunel Toč, to je kraći tunel koji ide preko željeznice i izlazi na križanje Jadranske i Bjankinijeve. To je ono što je realno. Mi možemo u narednih 6-7 mjeseci pripremiti projektnu dokumentaciju, dakle negdje do kraja godine. Nakon toga, budući je ta prometnica u ingerenciji Hrvatskih cesta, Hrvatske ceste mogu ići, krenuti u ishođenje svih papira i radovi. Dakle, meni je cilj što se tiče izlaza iz gradske luke da to bude do sezone 2023. godine. To bi bila dvotračna prometnica, tako da bi s ovom postojećom regulacijom prometa imali dvotračni ulaz u luku i dvotračni izlaz. Dakle, osim Jadranskog mosta dobili bi još dvije trake za izlaz iz luke. Naravno, iz fokusa se nije mogla izbaciti trenutna predizborna kampanja koja je svakim danom sve burnija. Mihanović kaže kako mu je u drugom krugu u planu bilo što više javno komunicirati o svojim planovima, ali bez vrijeđanja protukandidata. Da komuniciramo projekte, da ne bude nikakvih podmetanja, da ne bude nikakvih vrijeđanja, ni na osobnoj razini uključivanja obitelji, ali evo, nažalost, protukandidat gospodin Puljak je krenuo malo oštrije, prvi dan, baš imao za vašu televiziju intervju kad nas je nazvao varalicama. Ja ne mislim da sam varalica, onda je pokrenuo zbunjivati javnost da će biti nekakvi prevara na izborima. Onda su još bili neke da bi jučer to kulminiralo na jednom sučeljavanju kad je u kampanju uključio mog oca koji ima 75 godina, koji je 15 godina u mirovini, lažno ga optuživši za neistine, tako da meni je žao što kod gospodina Puljka očito prevladava nervoza i da se pokazuje to drugo lice, po meni pravo lice gospodina Puljka, kad se ne biraju sredstva da bi došli do ostvarenja svojih ambicija. Iako se u javnosti stvara dojam kako najveći problem Mihanoviću predstavlja kandidat za zamjenika gradonačelnika centra, aktivist Bojan Ivošević, on to opovrgava i kaže kako samo navodi činjenice. To je čovjek koji se po meni lažno predstavlja da je on nekakav aktivista, a ja želim posjetiti ljude, da ljudi znaju za što biraju. To mi je jako važno, pa svak će izabrati po svom uvjerenju, svoj savjesti. Da sutra nema, nismo znali. Dakle, to je čovjek koji je počeo svoju političku karijeru u HSP-u. Poslušajte ovaj put u HSP-u sa nekim objašnjenjima prenaivnim, da nije znao da je na listi. Onda je nastao u SDP-u, pa se nakon tih vratolomija od HSP-a do SDP-a, mislim da su to rijetki slučajevi na političkoj sceni, stvarno je prošao dug put. Nakon toga je kao bio aktivista i onda se sad priključio gospodinu Puljku. Dakle, i s druge strane, ja smatram, mene osobno da, i vjerujem veliku većinu Splićana je uvrijedio s onom svojom instalacijom kad je na katedralu Svetog Duje stavio muški spolni organ. Ja smatram da je u ovoj kampanji dužnost sviju nas koji sudjelujemo da nas građani što bolje upoznaju, da znaju što biraju. Mihanović kaže kako je u gradskom vijeću spreman surađivati sa svima koji prihvaćaju njegov program i kojima su prihvatljivi projekti za dobrobit grada Splita. Ovo što govori gospodin Puljak da on ima većinu, da ovo to je samo jedan spin da se stvori percepcija u javnosti kao on je sve već riješio, a mi kao ne možemo riješiti. Želim podsjetiti da smo mi najjača politička opcija u gradskom vijeću, dakle mi smo osvojili 9 vijećnika, jednako kao prije 4 godine, unatoč tome što se broj vijećnika smanjio sa 35 na 31, dakle imamo bolji rezultat i samim time imamo najbolju poziciju da složimo većinu u gradskom vijeću. Svi koji prihvaćaju naš program, kojima su prihvatljivi projekti za dobrobit grada Splita su dobrodošli. Osim gospodina Bojana Ivoševića.
Mihanović smatra da u gradskom vijeću ima dovoljno manevarskog prostora te da će uspjeti dobiti ozbiljnu većinu, a kao moguće partnere vidi vijećnike stranke Pametno za Splint i Dalmaciju, za koje kaže da su pobjegli glavom bez obzira od gospodine i gospođe Puljak, te im nisu dali jasnu podršku u drugom dijelu kampanje. A uz premijera Andreja Plenkovića i legendarni trener svih trenera, kako mu tepa nacija, Čiro Blažević, na prokurativama uz brojne Splićane, došao je dati podršku Vici Mihanoviću. Premijer Andrej Plenković već nekoliko dana obilazi Dalmaciju kako bi dao podršku kandidatima HDZ-a u drugom krugu lokalnih izbora. U Splitu je dočekan uz skandiranja, a na prokurativama su ga dočekale brojne splitske poznate osobe, kako iz političkog, tako i iz društvenog života. A uvjeren sam da ćemo u nedjelju obnoviti većinsko povjerenje ovdje u drugom krugu i da će Vice Mihanović imati prigodu, kao što je pokazao u nizu sučeljavanja proteklih dana, realizirati svoje znanje, svoj entuzijazam i svoj program za budućnost Splita. Svakome ko pozna politiku, na prvi pogled je u tim debatama bilo jasno da Vice zna što su to nadležnosti grada, koje su to ovlasti gradonačelnika, koje su to ključne teme za boljitak građana Splita. I zato sam uvjeren da će on sa svojim iskustvom ravnatelja lučke uprave, čovjeka koji se dokazao i u biznisu, koji je bio u gospodarstvu, koji je radio na javnim funkcijama, koji dobro pozna sve teme ovoga grada i koji će, siguran sam, provesti program koji će Split učiniti boljim i kvalitetnijim u razdoblju od iduće 4 godine. Grad Split nije otok i suradnja sa svima je jako važna u realizaciji projekata, istaknuo je Mihanović. U nedjelju građani biraju između teorije, priča, obećanja, ljudi koji nikad nisu radili nešto slično kao što je upravljanje sustavom, komunalom, kao što je grad Split. Između ljudi koji mogu realizirati te projekte, koji imaju iskustva u komunali, koji poznaju problematiku grada Splita. Dakle, u nedjelju pozivam građane grada Splita da izađu na izbore i da glasaju prema vlastitoj savjesti i vlastitim uvjerenjima. Podršku Vici Mihanoviću došla je dati Nevenka Tuđman, kćerka prvog hrvatskog predsjednika Franje Tuđmana. Evo, došla sam dati podršku gospodinu Mihanoviću, apsolutno, i HDZ-u, i uvjerena sam u njihovu pobjedu, jer smatram da je to politika nastavak predsjednika Tuđmana i te politike, i evo, svim srcem navijam za Split i za gospodina Mihanovića. Sigurno da lokalno treba biti samostalan u smislu da sam odlučuje ili odlučuje kako će politiku voditi u Splitu, ali s obzirom da je to sve HDZ, da ipak mora biti nekakva poveznica između predsjednika vlade Plenkovića i ipak da bude u okviru politike HDZ-a, da, ali samostalno za Split odlučuje, normalno, ne? A ovacije najmlađih na prokurativama ipak je odnio Čiro Blažević, koji je istaknuo da je došao dati podršku Mihanoviću jer je čestit i pošten i najbolji izbor za Split. Ipak o politici nije htio govoriti, pa se zadržao na komentarima predstojećeg europskog nogometnog prvenstva i rekao kako su mu očekivanja jednaka kao i izbornika Dalića. Mi imamo jako nadarenu, talentiranu mladost. Istina je da je jedna transformacija igrača se dogodila, to mi zovemo smjena generacije, i to je uvijek nosi sa sobom jednu krizu rezultata, barem kratkog perioda. Mislim da smo čak tu krizu prošli i jako sam sretan da Dalić, u kog jako, jako vjerujem, da je tako veliki optimista. Sa moje strane sam sam analizirao cijelu stvar i mislim da će Hrvatska obraniti ono što je stekla tako teško. Da smo druga nogometna nacija u svijetu. To treba nas braniti, i ova naša mladost je toliko nadarena. Okupljena djeca nisu mogla dugo čekati omiljenog trenera, koji im je ovom prilikom podijelio originalne dresove Hajduka.
Turistička zajednica Splitsko-dalmatinske županije ulaže velike napore u promociju, a jedan od načina da privuče turiste je slikovnica Dalmatiner se vratio kući, koja će se distribuirati inozemnim predstavništvima. Priliku da prvi pročitaju ovu slikovnicu imali su Česi koji putuju vlakom u Lijepu našu. Preko najmlađih do onih starijih, jedna je od strategija privlačenja turista u Hrvatsku, a upravo je na slikovnici pod nazivom Dalmatiner se vraća kući, koja je namijenjena djeci, radila Turistička zajednica Splitsko-dalmatinske županije. Turistička zajednica Splitsko-dalmatinske županije upravo izdaje slikovnicu Dalmatiner se vraća kući ili Dalmatinski pas se vraća kući. Poanta ove cijele priče je ukazati na taj važni dalmatinski brend, pas Dalmatinac, pas Dalmatiner ili Dalmatinski pas, koji nije dovoljno iskorišten u turističkom marketingu. Ta slikovnica ima 34 stranice i u samoj slikovnici obilaze se sve najvažnije lokacije i lokaliteti u Splitsko-dalmatinskoj županiji, a osim toga na kraju dolazimo do Zaostroga, gdje je slika iz 17. stoljeća na kojoj je pokazano upravo i dokaz da je Dalmatinac, pas Dalmatinac na toj slici, tu je dokaz da je pasmina iz Dalmacije, tako da na neki način educiramo ljude sa tom slikovnicom. I ono što je bitno reći, da je slikovnica prevedena na 10 jezika i već je tiskana na 10 jezika, od kojih bi istaknuo korejski i kineski, jer sa tih tržišta je veliki interes za Dalmatinera. Ovo što sad danas imamo tu prilike pokazati javnosti, to je zapravo jedan specijal koji smo radili za naše suradnike u turističkoj zajednici Splitsko-dalmatinske županije. Inače, radi se o puno većem i opširnijem projektu. Taj Dalmatiner zapravo putuje kroz cijelu Dalmaciju i na kraju se vraća, kako je došao iz Sjedinjenih Američkih Država, tako se i vraća malo pojačan s još jednom curom i tako dalje. Priča je opširnija. Idealan je ovo trenutak pokretanja teme o porijeklu Dalmatinera, obzirom da je izašao i film Cruella, koji je popularizirao ovu vrstu pasa. Jedna od razloga zašto upravo sada to radimo je zato što je upravo izašao film Cruella, a to je spin-off franšize 101 Dalmatinac, koja je davno izašla i popularizirala te pse, tako da upravo je premijera danas i sutra u Europi filma Cruella, koji je vezan opet za pse Dalmatince. Tako da nekoliko razloga imamo i isto tako neke naše destinacije već sada i tekako su se uključile u rebrandiranje psa Dalmatinca i mislim da je ovo odlična priča. Unatoč dokazanoj činjenici da pasmina Dalmatiner uistinu dolazi iz Dalmacije, u Hrvatskoj ovi bijeli psi s crnim točkama i nisu najpopularniji, a štene ove vrste košta oko 800 eura. Kad bude leglo, od 10 štenaca u leglu najmanje 8 ide van Hrvatske. Nažalost, ovdje je dosta slab interes. Uzgajača nas je vrlo malo, danas se nabrojat na prste jedne ruke. Tako da evo, štenci se na primjer kod mene čekaju do 2023. jer sve rezervacije su popunjene, pa vidjet ćemo kako će biti u budućnosti. Nadamo se da bi Hrvati možda prigrlili malo više pasminu, pa da ih zaista ostane više doma. Slikovnice u kojima je glavni lik Dalmatiner Ben su već podijeljene prvim turistima, a čast su imali Česi koji putuju u Dalmaciju. Koje već sada su podijeljeni u vlaku ove slikovnice, u vlaku sa češkim turistima koji dolaze u subotu u Split, već sada oni imaju u rukama slikovnice, a podijeljeni će biti i po drugim predstavništima po Europi, upravo sada u ovom post-covid periodu, da damo dodatni marketinški razlog dolaska u Dalmaciju. U samome vlaku koji dolazi u subotu imamo 30 čeških, poljskih i mađarskih novinara koji sve u suradnji sa Hrvatskom turističkom zajednicom, Turističkom zajednicom grada Splita i naravno nama, Turističkom zajednicom županije, vodimo po županiji kako bi im pokazali da je ovo prekrasna destinacija za ovu sezonu. Ovo je tek jedna od promocija na kojima je Turistička zajednica Splitsko-dalmatinske županije predano radila, a postavlja se pitanje hoće li trud uroditi plodom, odnosno dobrim brojkama noćenja i dolazaka u našu županiju. Pa podaci su takvi da od početka godine pa do 26.5. imamo nekih 16% rast u noćenjima, odnosno na prošlu godinu, moramo znati da je bila početak pandemije prošle godine, ali što je još važnije, imamo sve veći pad broja novozaraženih. I ako tako ostane, imat ćemo dobru sezonu. Dakle, ovisimo, moram to ponavljati kao za koliko puta, ovisimo o epidemiološkoj situaciji, ali za sada stvari izgledaju dobro. Vlada radi svoj maksimum, mi smo u stalnoj koordinaciji i sa Zavodom za javno zdravstvo i sa Ministarstvom turizma i sa Hrvatskom turističkom zajednicom, upravo oko svih ovih stvari, oko safe stay-a i svih ostalih aktivnosti i marketinških i sigurnosnih, kako bi osigurali da ova sezona prođe što kvalitetnije, što bolje. Slikovnica bi tako trebala biti još jedan poticaj da turisti posjete našu obalu ovog ljeta.
Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u vijestima televizije Dalmacija za danas. U nastavku programa doznajte kakvo nas vrijeme očekuje sutra. Srdačan pozdrav!